Ide li XRP puta 100 nakon najnovijih izjava danas koje su došle iz XRP-a nakon što je jedan od glavnih ljudi u XRP-u stavio ovaj tweet danas, znači i on je ovdje stavio it's a joke, međutim bez obzira na to ovo je postalo šerano, ovo je postalo isti tren prenošeno u tim svim kriptomedijima koji prate situaciju, o, kripto zajednica reagirala, XRP armije odmah reagirao, evo počelo se i kupovati sa 0.41 na 0.417 sramežljivo, međutim, eto ga, par postotaka, međutim, ono što je meni ovdje interesantno je da ljudi nisu skužili o čemu se ovdje radi. On je napisao kao this is a joke, međutim, ovo je druga priča i zato vam želim pokazati jedan tweet iz 2018. godine i što se događalo nakon ovoga tweeta. Ovo je jako važno da shvatite cijelu priču. Ispred nas je 2018. godine tweet 7. kolova za 2018. znači 7. 8. Elon Musk je stavio ovaj tweet. Što se dogodilo nakon toga? Fed ga je optužio da manipulira sa tržištem i Fed je parnicu izgubio. Elon Musk je ovdje pobjedio Fed, nisu uspjeli dokazati da on ništa tu manipulira. I što se sada dogodilo? Pet godina kasnije, znači frajer iz ovoga projekta, iz XRP-a, uzima Elonov tweet, od Elon Muska tweet, doslovno ga copy-pasta i danas lansira ovu bombu i isti trend kripto zajednica reagira i kreće, kreće ova priča, kreće se pričat, kreće se širit cijela ova situacija, XRP ide to moon, XRP puta 100 i tako dalje, neće ići to moon, neće ići puta 100, trebamo stati na loptu, trebamo sa svih strana sagledat kako se stvorio narativ, kako se stvorila vijest, zašto se stvorila vijest i koja poruka se šalje. Ovdje poruka nije ide puta 100, nego ovdje poruka seku koja jasno i glasno kaže mi smo XRP i ne možete nam ništa.